Gdje je velika nada zagrebačke rock scene, objašnjava Vjeran Plavčić, pjevač grupe Greaseballs. U prošlih godinu dana bend je dosta svirao, uglavnom po Zagrebu, i ne sviramo više staru vrstu glazbe, već smo se preorijentirali na ritam i blues. I bend je u principu u staroj postavi, osim što nam sad bubnje svira Paradiš Igor Šparka, koji je prešao kod nas iz Dum Dum Boysa. To je jedino od promjena, i on je higijeničar u bendu. I obavezno pitanje dečkima, hoće li skoro i ploča? U zadnjih godini dana još jako bitna stvar, to što smo konačno stigli do ploče nakon 6 godina sviranja, i najvjerojatnije da neće biti ploče u pitanju, nego CD i kazeta, a to ide za firmu Idle Valley. To je firma iz Zagreba koja je već izdala LP grupe Spunt, i na njoj će biti najvjerojatnije, na CD-u će biti najvjerojatnije 15 pjesama i tako, mislim, to je sad najbitnija stvar. Sad smo u fazi da vježbamo za ploču. I nemojte nikako zaboraviti pogledat film Priče iz Hrvatske, jer tamo smo u punom sjaju. Ima jedna grupa u Zagrebu koja kaže, a govore istinu, da su jedini bend u gradu koji svira onaj pravi country rockabilly. Ime im je Mississippi Queen, a evo što frontman Carlo priča o bendu i njihovim namjerama. Ime benda je Mississippi Queen i sviramo country i rockabilly. I to mogu reći onako kako je to bilo recimo 54. u Americi. I djelujemo već 2 godine i dali smo dosta koncerata i imamo posnimanih demo snimaka i svega, i jednostavno čekamo nekog kog će to zainteresirati konačno da, da se to ovekovječi na nekoj ploči ili tako nečem kazeti. Jako nas je zanimalo kako stoje stvari sa publikom. Točnije, koliko se poklonika te vrste muzike u prosjeku skupi na njihovom koncertu, odnosno kako ih publika prima. Pa s publikom kad smo počeli prije 2 godine je bilo dosta, dosta teško, zato jer nije puno ljudi slušalo takve stvari. Znači, imali smo uži krug publike. Međutim, sad primjećujem da ima sve više i više zainteresiranih za takvu muziku, i na koncerti počinju biti bolje posjećeni. I općenito se ljudima više sviđa country, rockabilly i tako, vesela muzika, ne? Grupa Fantomi postoji već priličan niz godina i za to vrijeme stvorili su poprilično velik krug svojih obožavatelja. No nekako u posljednjih par mjeseci nema ih baš u medijima, ani na stage-u ih nema baš prečesto. Pa uglavnom, da počnemo s tim, da u zadnjih par mjeseci što se diskografskog tiče, uspjeli smo napraviti jednu pjesmu za Hrvatsku koja je zašla na Rok za Hrvatsku. Drugo, pripremali smo novi materijal za novu ploču, dakle drugu ploču, s tim da moram reći da će biti nešto promijenjeno ime benda, što neće bitno u principu ništa promijeniti, ali bit će neka varijacija na temu što se imena tiče, iz razno raznih razloga, između ostalog i sudskih, ali dobro, to sad za drugu priču. Ploča bi se trebala pojaviti u Zagrebu, ako se ne varam, u petak, dakle 7.3. popodne, a vjerojatno u ostalom dijelu Hrvatske onaj tjedan nakon. I pa mislim da smo napravili jedan korak dalje što se tiče, recimo, odnosno na prvu ploču, a šta je to korak dalje, vidjet će se i čuće se. I za kraj, koncertni planovi Fantoma. Što se koncerata tiče, uglavnom, kako su ratne vremena, te svirke se tiču raznih ratnih područja, tako da smo obišli u zadnjih par mjeseci, uglavnom, par puta Karlovac, Ivanić, grad Osijek, Čazmu, Ogulin, Krapinu, Zelenu, Jasku i tako, i neke još kasnije po gradu. A što se tiče ovak zagrebačkih svirki, uglavnom smo pišli sve klubove koje uopće sad daju koncerte, i također u planu imamo obići jednu manju turneju, napraviti pod imenom Rock on Front Line sa još nekim zagrebačkim sastavima, a u planu su konkretno trenutno Gospić, Sunja i tako. Pomlađeni smo nešto članovima i za onaj glavni koncertni manevar čekamo izlazak ploče koja će se pojaviti za 10 dana.